Neka institucije rade svoj posao. Čuli smo to milijun puta. Toliko puta je izrečena da više gotovo nema nikakvu težinu. Kada to čuju, građani i građanke razumiju. Institucije su spore i trome, pogoduju moćnicima. Građani ne vjeruju da je sudstvo neovisno, da policija reagira jednako u svakom slučaju, da je moguće brzo doći na liječničku pretragu bez koverte ili poznanstva. Nepovjerenje u sustav dovodi do erozije demokracije, apatije i nezainteresiranosti za građanski aktivizam. Političari su ovu rečenicu usvojili kao alat kojim zaustavljaju svaku raspravu o pogodovanju, korupciji i kriminalu. Namjernim slabljenjem institucija, političari kratkoročno pogoduju vlastitim interesima, ali dugoročno uništavaju sustav koji im je omogućio da budu izabrani. Političari moraju preuzeti odgovornost za stanje institucija, ali i za svoje vlastite riječi.